za izbore za Europski parlament, pa počet ću sa tom za nas daleko najvažnijom temom u sljedeća dva tjedna. Danas je ovdje u Zagrebu boravio Tanasis Bakolas, glavni tajnik Europske pučke stranke. Jutro smo imali njegov susret zajedno s kandidatkinjama, kandidatima. Predstavili se mladim budućim političarima koji stječu obrazovanje kroz našu zakladu Hrvatskog državnog savjeta, vodili dijalog o brojnim europskim temama, razmijenili mišljenja o tijeku ukupne kampanje na razini kontinenta, gdje želimo da Hrvatska demokratska zajednica sa svojim programom Hrvatska snažna i važna sa 12 kandidatkinja i kandidata koji su po našem dubokom uvjerenju najkompetentniji kada ih uspoređujemo sa drugim listama za ove izbore. Naime, tu je čak 6 ljudi koji su na nedavnim izborima izabrani u Hrvatski sabor, tu je 4 aktualnih zastupnica i zastupnika, čak 4 bivših, premijer, to jest ja kao nositelj liste, potpredsjednica Europske komisije za demokraciju i demografiju, 3 bivših ministara, i to ministar vanjskih i europskih poslova, ministar regionalnog razvoja EU fondova, ministrica turizma i sporta koja je bila i delegirana državna tajnica za europske poslove u vremenu hrvatskog predsjedanja, predsjednik Hrvatske zajednice županija i član odbora regija, dakle jedan kompetentan tim ljudi koji su dokazali u izvršnoj i zakonodavnoj vlasti i moći će na najbolji način artikulirati naše ambicije i ciljeve koji su nastavak programa za sve izazove, a ovdje je naglasak na sve europske sektorske politike, od daljnjih ulaganja u ravnomjerni regionalni razvoj, poljoprivredu, zaštitu potrošača, vanjsku politiku, proširenje, sigurnost, zaštitu granica od ilegalnih migracija, obrambenu politiku, sve ono što ozbiljna i odgovorna stranka i njeni zastupnici koji će biti tjesno povezani sa izvršnom vlašću, dakle sa vladom, sa resorima, sa diplomacijom, sa Hrvatskim saborom, mogu na najbolji mogući način kasnije artikulirati, kapitalizirati i kod donošenja zakonskih akata i kod usvajanja proračuna i brojnih inicijativa koje su vezane za Hrvatsku, bilo da pozitivne inicijative dodatno osnažuju, bilo da eventualne negativne inicijative otklanjaju. Dakle, to je razlika između naših kandidatkinja i kandidata i niza onih koji se natječu za ove izbore koji će biti 9. lipnja, stoga pozivamo sve da se odazovu u što većem broju i da i na taj način osnažimo legitimitet ljudi koji će nas predstavljati u Europskom parlamentu. Taj parlament ima više od 700 zastupnika, Hrvatska šalje samo 12. Tih 12 onda moraju biti zaista kompetentni, a ne oni koji idu gore pa se 5 godina ne javljaju ni pisma ni razglednice, a doprinose hrvatskim interesima 0. Dakle, to je ta ogromna razlika. Rast prosječne plaće u apsolutnom iznosu od 577 eura od početka našeg prvog mandata do kraja drugoga mandata. To je rast od 77%, medijalna je plaća porasla za 61%, minimalna plaća je porasla za 103%, mirovine su porasle za više od 60%. Otklonili smo još jedan put onu tezu o tome da su cijene, to jest inflacija, pojele rast plaća, to jednostavno ne stoji. Kad se sve zbroji u naših 8 godina, rast plaća je bio puno viši nego što je bila inflacija, tako da je realan rast plaća čak 37,5%. Drugi izvanredan podatak je podatak o kojem sam jutros razgovarao sa ministrom Piletićem. Hrvatska danas ima 1.720.000 osiguranika. Dakle, toliko je ljudi danas zaposleno. Tako veliki broj zaposlenih Hrvatska nije imala nikada. Istodobno, Hrvatska ima samo 89.000 nezaposlenih. Dakle, na Hrvatskom zavodu za zapošljavanje je trenutno samo 89.000 ljudi koji ne rade. Takva situacija dovodi nas u mogućnost usporedbe onoga što je bilo kada smo krenuli i onoga što je danas. Da osvijestimo značaj ovih 1.720.000, treba se vratiti na 2016. Tada je ukupan broj osiguranika bio 1.440.000. Dakle, broj osiguranika danas u odnosu na 2016. je za 280.000 ljudi viši. A broj nezaposlenih tada, kad smo krenuli, bio je 285.000, danas ih je samo 89.000. Dakle, 280.000 više ljudi radi, 200.000 je manje nezaposlenih. Takva situacija sa prosječnom plaćom, sa brojem zaposlenih, sa brojem nezaposlenih je dodatno
zaokružena projekcijom Europske komisije koja je Hrvatskoj u svojim novim revidiranim proljetnim prognozama projicirala rast u ovoj godini od 3,3%, što je sjajno, ako vidimo da je samo Malta ta koja ima veći projicirani rast i to od 4,5%, dakle drugi smo od 27 država članica, tih 3,3% je puno značajnije ako ih usporedimo sa projiciranim rastom prosjeka 27 članica Europske unije. Prosjek za Europsku uniju je 1%. Prosjek za europodručje je 0,8%, što znači da Hrvatska kao članica europodručja ima projicirani rast 4 puta viši od prosjeka europodručja. Što nam to govori u razdoblju koje je pred nama? Da ćemo sa ovakvom dinamikom gospodarskog rasta, to je zahvaljujući ulaganjima zaposlenosti, ogromnim investicija u građevinskom sektoru, prihodima od turizma koji će uslijediti osobnoj potrošnji, punoj zaposlenosti praktički, da ćemo mi našu ambiciju, koja je dio programa Hrvatska snažna i važna za europske izbore, ali i programa za sve izazove, da ćemo za 4 godine, dakle 2028. doći na prosjek razvijenosti unutar Europske unije između 80 i 82%. Danas smo na 76%, kad smo krenuli 2016. bili smo na 62%, a zanimljivo je da smo 2010. i 2011. bili na 61%. Dakle, razdoblje stagnacije 2010. i 2016. razdoblje brzog, strelovitog, ja bih rekao, rasta na 76% i sada više nego jasan smjer da ćemo sve brže i brže loviti korak sa onim zemljama Srednje i Istočne Europe prije svega, koje su u Hrvatsku ušle skoro 10 godina prije nas, Mađarsku smo već dostigli.